Nakon što je izbio požar u jednom od kabineta, evakuisani su svi učenici, a nekoliko ih je lakše povrijeđeno. Vatrogasci su u roku od 3 minuta od poziva stigli na požarište i počeli evakuaciju povrijeđenih i gašenje požara. Prvu pomoć povrijeđenima ukazali su volonteri Crvenog krsta, a ubrzo je stiglo i vozilo hitne pomoći. Tako je izgledao scenario vježbe. Svidjela mi se ideja o ovoj akciji zato što će mlađe generacije kao mi stariji ipak nešto naučiti kako da se snađemo ako se stvarno zaista desi neki požar, gdje trebamo pobjeći, koga trebamo pratiti, da trebamo biti smireni, da će uvijek doći nadležni da sve poprave, da pomognu povrijeđenima, da ugase požar. Pripremili smo ovu pokaznu vježbu za mlađe u osnovnoj školi, odnosno od 1. do 5. razreda. Oni su imali prvo evakuisanje da vide kako bi to išlo, da se, ne daj Bože, stvarno desi. I zatim smo pokazali neke povrede što zapravo isto također može da se desi i kako mogu da pomognu drugima, koji su postupci u slučaju ove opasnosti. Nadamo se da su nešto i naučili od nas danas. Taktičko-pokazna vježba izvedena je prema scenariju i protokolu koji je pripremio Crveni krst u saradnji sa vatrogascima, policijom, domom zdravlja i školom. Naša ekipa prve pomoći je ukazivala pomoć povrijeđenima u požaru. Mogu vam reći da su stvarno djeca dobro obučena i da se trude. Ove vježbe ćemo imati u ostalim osnovnim školama na području naše opštine. Smatram da je ova vježba bila veoma uspješna i za razliku od prethodnih godina mislim da je mnogo veći odziv bio i značaj vježbe, pogotovo s time što su djeca mlađih godišta imali priliku da vide kako to se u slučaju požara ili neke druge katastrofe djeluje i sama djeca vidim da se obradovala i da im je to interesantno. Vrlo je važno da djeca budu upućena u to šta treba da rade u momentu neke nepredviđene situacije. Znači, veoma je važno da se znaju snaći, da ne bude panike i da sve se naravno srećno završi. U vježbi je učestvovalo 20 volontera i 50 članova omladine i podmlatka Crvenog krsta i oko 200 učenika nižih razreda osnovne škole Šamac.